Baci. Hvala lijepa, sunce moje, hvala. A koju pesmicu bi ti htjela? Ajde da čujem. Znaš ti onu pesmicu? Bila mama kukuka, bila mama. Znaš? Hoćemo te? Molim? Da. Ljudi se koji podržić. Jednoj noći Isou prije, zamrzlo se pomoć, okrio ga snijeg, a jedan mali seko, potom traži svud, gdje je nestao, to njemu grši. I plače se koma za otočićem tim. Žali se koma, žali srcem svim. I tužan misli seko, da gdje je otočak, možda se iscijedio u dalek južni kraj. Možda se odselio u dalek južni kraj. Zahvali Stričeku. Reci, hvala, plješći. Ajde, plješći Stričeku, tako. To ćemo drugi put, ajde popit. Bila mama kukuka, bio ta, imali su malenu juju. Jednom su se šetali, kraj voke rijeke Nil, gdje je bio velik krokodil. Skočio je krokodil, iz duboke rijeke Nil, uhvatio malenu juju. Pleši. Plače mama kukuka, plače taranta, vrati mama malenu juju. Krokodil, iz duboke rijeke Nil, donese mi pola peče. Trči mama kukuka, taranta, donijeli su pola peče. Progovara krokodil, iz duboke rijeke Nil, evo